Neću dozvolit nitkome, ama baš nitkome, a ni dotičnoj gospođi, bez obzira što je saborska zastupnica, da se koristi mojim imenom, osobnim imenom. Nije me napala ni kao predsjednika gradskog odbora, nije me napala ni kao gradonačelnika i gradsku upravu, napala me imenom i prezimenom, mene i moju obitelj, sa lažima i insinuacijama o mogućoj korupciji i svemu onom ostalom. O tome ćemo razgovarati sada dok se posavjetujem i sa pravnicima, da vidim da li ima elemenata i za sudsku tužbu. Jer ona mora argumentima dokazati tko su bili ti ucijenjeni, tko je od koga primio novac, jer u protivno ta priča neće završiti tako. Jer meni isto također daje pravo da ja udarim onda i po njoj, kao osobi i po njenoj obitelji. Mimo političkih kriterija i mimo svega ostalog. Ja nisam za takav način rada i nisam danas smatrao uopće da odgovaram na takve gluposti. Ali pošto se radi o predsjednici županijskog odbora SDP-a i saborskoj zastupnici, ja sam to morao reći. Jer se optužuje direktno mene i moju ženu da vodimo obiteljski biznis. To je ono što ćemo, evo kažem, to ću se posavjetovati sa pravnim službama da vidim da li imamo elemente za tužbu. A od osobe kao što je ona, dugo nisam ništa da im očekivao. Ja vam mogu samo na kraju reći. Mene je sram, stvarno me je sram kada moram reći da je to saborska zastupnica iz Virovitice. Jer toliko je pomogla i gradu, ide samo okolo i bavi se dnevno političkim stvarima umjesto da pomaže gradu i da iskoristi svoj položaj zašto su i građani birali u Sabor Republike Hrvatske, da lobira za projekte, da zastupa građane grada Virovitice u Zagrebu. Ja bih samo volio vidjeti kome ona do sad pomogla. U gradu Virovitici, a koliko sam informiran od svojih kolega, gradonačelnika i načelnika, niti u jednoj općini, niti u jednom gradu nije ovoga bila, da pita što treba pomoć, u kojoj su fazi projekti, što treba napraviti, a isto tako nije bila ni u županiji. Evo, to je moja informacija koju sam ja zatražio od svojih kolega, tako da gospođa Čalović je samo saborska zastupnica sama za sebe. I ja mislim da se, ja sad mogu ovdje javno kao gradonačelnik postaviti pitanje, da opravda svojih 20.000 kuna što prima od poreznih obveznika, što je ona to napravila i na koji način je zaradila svoju plaću. Jer sjediti u Saboru je i čast, ali i obaveza. Ali kod njega meni se čini da je to samo privatna stvar. Dala je poruku koju su objavili svi mediji u Hrvatskoj. Nanijela je veliku štetu gradu i razmišljuću o tome da ju tužim i sa stanovišta i privatnog i sa stanovišta grada. Jer ona kao saborska zastupnica može svom mužu doma pričati, svađati se ko se svaki dan svađa što hoće, ali ovdje ne može iznositi na konferencijama za tisa takve stvari. Štetu je nanijela gradu. Evo sad možete si sad zamisliti čovjeka koji pročita novine i treba doći u Viroviticu i reći pa ne idem ja to, kako zna kakvi su to tamo ljudi. Evo to vam je politika SDP-a. Uništi za te. A nepozivanje na gradsku sjednicu gradskog vijeća, što se ona gospođa buni, ja samo želim reći na gradsku sjednicu jednog grada ili u kuću pozivaju se samo prijatelji. I oni koji žele to dobro tom gradu. A ja ovdje nisam vidio niti jednu dobru stvar, niti jednu stvar zbog čega bi grad Virovitica morao biti ponosan što je ona saborska zastupnica.